Nogometaši Budenka Kolonije u novo prvenstvo druge županijske lige Centar krenuli su s osvojenim bodom na gostovanju u Gromačniku. Prije toga ovo ljeto klub je dobio gotovo kompletnu novu upravu. Tako je za novog predsjednika izabran Mario Jerković, dok je za sportskog direktora postavljen Antonio Radman. Nogometni klub i škola nogometa je krenulo sve nizbrdo, pa smo se mi roditelji sastali i odlučili se maksimalno angažirati da pokušamo spasiti i klub i školu nogometa, naravno i uznapredovati to sve prema što boljem. Trudit ćemo se maksimalno, tu smo svi svaki dan, maksimalno u dobroj namjeri, želimo uznapredovati, svi smo volonteri, ne tražimo nikakve naknade, želimo samo pomoći spasiti da to krene u dobrom pravcu. U klub se na mjesto trenera seniorske ekipe vratio Dalibor Katinić. A ekipa je, mogu reći, za razliku od prošle godine, pa minimalno 30-40% jača, jer tu imamo igrača koji su igrali neki treću ligu i četvrtu, ali vidi se po njima, ali nema, stvarno dobra ekipa je ove godine. Izdvojimo još da je novi predsjednik škole nogometa Budenka Kolonija, koja broji 60 članova, postao Anto Ivanković. U klubu osim seniora imaju još limačiće, limače i mlađe pionire koje vodi Ivan Milić, a njemu u radu pomažu njegovi pomoćnici Tomislav Ferić i Damir Radman. Trener prve ekipe Dalibor Katinić s pripremama je počeo 18. srpnja, a u kadru ima 20 igrača. U prvom kolu novog prvenstva Budenka Kolonija je u Gromačniku nakon prvog poluvremena imala golovima Mateja Bire i Josipa Furjanića vodstvo 2-0, da bi na kraju susjed završio bez pobjednika 2-2. Isti igrači zabili su i u Brodskim Zdencima u pobjedi na domaćinom u prvom kolu županijskog kupa. Moram pohvaliti sportskog direktora Antonija, koji stvarno se puno zalaže u tome. I pa vidite i sam da imamo dobru ekipu, a ovo što se tiče Gromačnika, od 2-0 je na kraju spašavati bode, mogu reći da sam na kraju zadovoljan sa bodom. Pa naše ambicije su pa ništa posebno, ono, ako nam se ukaže prilika da idemo na prvo mjesto, mi ćemo probati, ali među 4-5 ekipa i ništa pretjerano. Ovom prilikom bi se zahvalio i našem gradu, Slavonskom Brodu, uz čiju pomoć smo dobili nove tribine sa cca 280 sjedećih mjesta, dobili smo novu ogradu, dobili smo drenažu igrališta i novi limeni pokrov na samim zgradama. Ovog ljeta Budenka Koloniju napustio je samo Daniel Martić, koji je otišao u susjedni graničar iz Brodskog Varoša, dok je u klub došlo 8 novih igrača, i to Matej Biro, Ivan Dardalić, Luka Ivezić, Ivan Jelić, Matej Lovrić, Davor Gregorić, Petar Karlović i Damir Mić. Pa mislim da bi mogli biti u 4 ekipe, sigurno imamo dobar kadar, pojačali smo se i mislim da će sve biti dobro. Da, momčad je super, dečki su većinom odavde. I eto, pokušat ćemo biti možda čak i prvaci. Pa da, išli smo i ove godine na kup i probat ćemo doći što dalje u kupu. Mislim da bi moglo sve biti dobro ako se budemo trudili. Igrački mi možemo, ali ako budemo se borili, mislim da će sve biti super. U pripremama su igrači trenera Katinića sa 3-2 poraženi od Podvinja, dok su s 2-1 bili bolji od kadeta Marsonije. Na domaćem terenu na Budanici su protiv Željezničara i Graničara iz Brodskog Varoša odigali bez pobjednika 1-1. Prema svemu, očito je da će nogometaši Budenka Kolonije u novom prvenstvu druge županijske nogometne lige skupine Istok imati jednu od važnijih uloga, te bi s njima favoriti za prvo mjesto mogli imati velikih problema.